početku odmah zamolit ću Oljena Krešimira Juratovića da nam se obrati. Dobro večer svima, hvala vam lijepa što ste došli. Evo danas je ovo naša druga humanitarna aukcija za prodaju slika za budući centar za djecu s posebnim potrebama. Ja se zahvaljujem svim slikarima koji su darivali svoje slike. Ovaj projekat traje već 2 godine. U prvom projektu, znači za prvu godinu, uspjeli smo zahvaljujući donacijama prikupiti toliko da smo kupili adekvatan prostor za budući centar. Oni koji ne znaju, znači imamo jedan prostor koji se nalazi u Komatnici od nekih 12.500 kvadrata zemljišta s kućom, štalom, farmom, tamo je voda i struja. Znači, krenuli smo, napravili smo osnovnu stvar, a to je baza. Znači, mi smo zaokrenuli pilu malo i danas kad udruge rade, kad se udruge krenu sa radom, prvo traže novac za svoje programe, a mi smo krenuli to malo drugačije. Mi smo rekli idemo napraviti bazu gdje ćemo moći sprovoditi programe, znači jedan adekvatan prostor. Zahvaljujući ljudima dobra srca, našim donatorima i slikarima, umjetnicima, uspjeli smo u prvom koraku. Naš drugi korak je adaptirati taj prostor kako bismo mogli već ove godine započeti sa adekvatnim programima za roditelje i za djecu s posebnim potrebama. Ja vam se svima zahvaljujem koji ste danas došli ovdje, s obzirom da je i lijepi dan i ljudi imate, znam da imate svi posla, ipak ste ga našli vremena i samim ovim dolaskom izrazili ste određeno poštovanje prema našoj zakladi i ovom što mi svi zajedno radimo. Ja vam sa srca zahvaljujem svoje osobno ime u ime svih članova zaklade. Hvala umjetnicima, hvala ljudima, dobra srca, donatorima i kje drugo reći, nek vas dragi Bog poživi i da se vidimo i do godine opet ovdje. Hvala vam lijepo svima koji ste vidjeli. Hvala lijepo. Evo prije ove aukcije slike vjerujem ste razgledali, imat ćete još prilike. Pripremili smo i jedan kulturno-zabavni program. Imamo drage goste koji će nas ovdje zabaviti pjesmama i sviranjem. Evo, prve naše goste vidite, to su mužikaši od zaklade Pajdaši, pa evo krenimo s njima, pozdravimo ih i poželimo im dobrodošlicu. Evo, iz susjednog Međimurja stigao nam je dragi gost, Mirko Švenda Žiga, pa ćemo poslušati što nam je on pripremio za večeras. Thank you.
bio. Ja bih još prije svega jedanput se zahvalio svim učesnicima ovog programa. Suzana, sam se zahvalio vama koji ste došli kao gosti i našim slikarima koji su dali dio sebe u slikama. Ja bih se danas i zahvalio posebno izvođačima, s obzirom da s nekima ljudima sam prvi puta razgovarao, a ljudi imaju toliko, kakve žiga da su došli za badavi i tako dalje, ali imaju nevjerovatno plemenito srce, čovjeka nikad nisam vidio, zvao sam ga telefonom, i velim, čujete, jel možete doći i nastupiti za to i to, veli, nema problema, ako mi bude slobodan termin, budem došao. Međutim, oni danas imaju još jednu gažu, ali čovjek je ipak došao tu. Isto tako, na ono pršo, žin sam riješio sve prek Facebooka, čovjek je prek Facebooka, čak smo se riješili sve, dogovorili, evo danas je isto tu, ja mu se isto zahvaljujem. Gospodina Evačića isto telefonski poziv, veli, nema problema, ja vam došao odigrati par stvari da ipak napravimo neke humanitarne. Moji pajdaši od Virja, Lebina, mužikaši, isto tako došli su ljudi, isto im se zahvaljujem svima. A i na kraju ostanaju naši pjesnici, evo, sa gospodinom Dolencom već surađujemo dugo, sa gospodinom Picerom dugo. Međutim, Milan Frčko je posebna ptica, djevica. I ja kad sam njega prvi put pitao, veli, nema problema, ne samo da ti bom došao, nek ti bom dao jednog kapitalca. Ja sam mislio, čovjek mi bom dao ribu soma za fiš, međutim, ne, čovjek nam je dao najveću sliku koju ovdje vidite, ja mu se od srca zahvaljujem. I molim još jedan put pljesak za naše izvođače danas, od srca i srca. Znači, osim izvođača, ovaj cijeli posao je uloženo dosta truda, znači i samih članova zaklade. Ja se zahvaljujem svima. Prije svega to je Vladimir Puško, isto puno odradil, Valerija Golubić i naravno sve ove slike lijepo uramil je naš slikar i čovjek koji je dali sliku i koji je jedan cijeli dan to uravljivao, je Dražen Tetec. A opet... Bravo. Opet, na kraju potrebno je reći da naša zaklada ima svoje sjedište u Hercegovačka BB. Oni koji ne znaju što je to, to je Podravsko sunce, Centar za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju djece s posebnim potrebama. Znači, njihovi djelatnici su uvijek izašli u susjed, čak su i njihovi djelatnici i članovi naše uprave. Imamo dva člana uprave, to jest dvije gospođe. Ja se njima zahvaljujem, su uvijek bili od pomoći i ja bih sad pozvao ravnateljicu, koja je član naše uprave, da otvori ovu izložbu i da vam se obrati sa par riječi. Hvala vam još jednom. Polaznika, djelatnika Centra Podravsko sunce, naravno svoje osobno ime, mogu večeras pozdraviti i zahvaliti vam što ste došli tu i što ste odvojili svoje vrijeme, što kao posjetitelji, što kao izvođači da pomognete rad ove humanitarne zaklade. Iskoristit ću priliku da se zahvalim gospodinu Krešimiru Ratoviću jer njegove volje, truda i angažmana nema, ne bi bilo ni ove zaklade, ne bi bilo mjesta na kojem će djeca s teškoćama u razvoju, njihovi roditelji, a i prijatelji bez teškoća moći razviti nove znanja, nove vještine. Ja vas molim jedan pljesak za njega. Završavamo izložbu otvoren.